kolegice i kolege vijećnici, ovlaštenici ispred kabineta načelnika, prisutni mediji, ja vas srdečno pozdravim i želim vam dobar dan. Ja ću vam moliti samo prije samog početka da se svi ustanemo i da minutom šutnje odamo počast, nažalost, stradalima u potresima u Turskoj i Siriji. Možda je ova tragedija bila dobar podsjetnik na sve nas da je sve prolazno i da će sve jednom završiti. Ja sve kolege prisutne srdačno pozdravljam. Prije samog konstatiranja prisutnosti imam potrebu i odgovornost da kažem nekoliko riječi koje bi mogle, koje su ove dana zbunjivale našu javnost radi lakšeg shvaćanja svega onoga što je općinsko vijeće općine Velika Kladuš zadesilo u ovom periodu. Ono prvo na što trebam istaći i što trebam reći da, nažalost, sve ovo što se događa i što se jučer dešavalo u ovoj istoj prostoriji je, nažalost, manipulacija sa javnošću. Sve je to jedna neistina i da u općinskom vijeću Velika Kladuša ne postoje niti dva vijeća, niti dva predsjedavajuća, niti dva kolegija i javnost s tim treba biti upoznata. Postoji jedna prošlost koja seže od nedavno, od 2020. godine i svi oni koji su pratili političku scenu znaju na što ću i podsjetiti i što nas uči da se bolje ponašamo i da znači bolje djelujemo u budućnosti i možda je ta prošlost odgovor zašto na ovakav način radimo i zašto na ovakav način postupamo. Prvenstveno tu mislim na situaciju iz 2020. godine kada je ovdje u općinskom vijeću bez službe u prethodnom sazivu donesen, proglašen općinski budžet, stavljena van snage Komisija za urbanističke i mnoga druga akta koja su proizvela nepopravljivu štetu po lokalnu zajednicu, po općinu Velika Kladuša u jedno teško doba, doba pandemije i koronavirusa kada niti sjednice vijeća nisu mogle biti održavane. Također, nakon toga se desilo upadanje u kabinet općinskog načelnika, kao i u ovom sazivu upadanje u kabinet i ulazak u kabinet predsjedavajućeg općinskog vijeća, otuđenje pečata općinskog vijeća i znači njegova zloupotreba i njegova aktivnost na nezakonit način. Ono što ostaje teško i što sam ja već jednom rekla, što smatram da smo mi ovdje koji smo prolaznici u ovim mandatima trebamo istaći bez obzira na slaganje ili neslaganje sa određenim državnim službenicima, ono što je izuzetno grozno i teško, što u ovom periodu je svakodnevno postoji napad na jednog od državnih službenika ili na više njih i ono što ostaje meni da se pitam naglas da li, s obzirom da ovi ljudi rade svoj posao, da li je njima možda u interesu da štite Eminu Čehić. Emina Čehić nikom od njih nije ni u rodu rod, ni pomozi Bog, niti Emina Čehić je ovdje neka Bog i batina da mene neko treba štititi ili da treba štititi općinskog načelnika. Mi ovdje moramo štititi instituciju općinskog vijeća kao instituciju načelnika, legalnost i legitimnost svih procesa koje se dešavaju na općini Velika Kladuša. Ono što sam već jednom rekla i što je važno napomenuti, da laboristička stranka niti u jednom trenutku ne spori većinu u općinskom vijeću.
Međutim, ono što i većina, ali i javnost treba da zna, da niti većina ne može biti ni izvan, niti iznad zakona. Većina mora da se drži propisa, da se drži pravila i većina mora da ispoštuje procedure. Ono što je javnosti pokolebalo i što je diglo prašinu nakon zadnje sjednice kojoj je izglasana Bisenija Mušedinović za predsjedavajuću, jeste preispitivanje odluke o imenovanju njenom i sva ta žurna mišljenja koja su došla na adresu Bisenije Mušedinović, a ne općinskog vijeća, ne Emine Ćeć, jer sva mišljenja i sva akta koja su došla, a koja se tiču općinskog vijeća, prošla su kroz službu općinskog vijeća. Ono što me je prošli put jedan od prisutnih novinara pitao, kako je moguće da oni imaju mišljenje ministarstva, nebitno kojeg, a ja ga nemam. Ono što ja želim uzvratiti pitanjem, da ja svoje mišljenje ne formiram nekim slikama sa Facebooka, niti tako i na takav način treba da radimo. Mi djelujemo na način da 100 puta provjerimo akta, da i primimo i zaprimimo službeno i da se po njima službeno i očitujemo. Politika se ne može voditi ni putem Viber poruka, ni putem Facebooka, niti putem nekih dam ja tebi dopis, ti meni daš dopis. Tako da, evo, važno je to reći i to istaći. Ono što isto želim da se očitujem i da kažem o jučerašnjoj situaciji koja je još više produbila stanje našoj javnosti i koja je, evo, nažalost, kod nekih ljudi probudila nadu da su se neke stvari riješile, moram da, evo, kažem da je sve to jučer bila predstava za javnost, da ono jučer nije bila sjednica općinskog vijeća, da, nažalost, ova prostorija je doživjela jedan teror, jer nema toga koji će na neki način spriječiti općini, odnosno općinskim vijećnicima koji su izabrani, a oni to jesu, da koriste ovu vijećnicu za određene potrebe. Ono što treba da znamo, da jučer na sjednici nisu bili prisutni ni ispred službe, stručne službe, niti su bili prisutni ispred kabineta općinskog načelnika. Zašto je to tako? To je tako zato što je u procesu preispitivanje ove odluke o imenovanju, kao i komisije i predsjedavajuće, ali i u toku je za današnju sjednicu zahtjev za preispitivanje odluke o privremenom financiranju. Žalosti me jako što su ljudi možda pomislili da su stvari riješene, međutim, nažalost, nisu riješene i javnosti radi i radi, evo, i službe informiranja u javnosti radi o velika kladuša. Znači, općinski vijećnici jučer nisu donijeli odluku o privremenom financiranju. Općinski vijećnici su odluku o privremenom financiranju imali na sjednici 13. januara na dnevnom redu kada odluka o privremenom financiranju nije usvojena. Ono što su vijećnici danas trebali jeste da preispitaju svoje odluke i svoje glasanja i da se očituju o zaključcima općinskog vijeća i da se o njima izjasne. Ono što je isto ostalo u javnosti rečeno, da postoje određeni usvojeni zaključci koje ulaze u odluku o privremenom financiranju. Tu sam dio i odgovora dala, znači zaključkom se ne može ulaziti u odluku o privremenom financiranju, jer se ona uopće nije tretirala. Tretirao se je zahtjev za preispitivanje. Jedna odluka se dva put ne tretira, ona se može preispitati samo i takvi zaključci nemaju pravnu snagu. Niti se odluka o privremenom financiranju može razlikovati od one koja je bila u periodu 2022. godini.
I ono što je važno reći da želim ovim obraćanjem mojim da javnost upozna da sve ovo što se radi i što se dešava da će imati strašne posljedice po našu lokalnu zajednicu. Ono što mi nije jasno, ovo nije prva ovakva situacija, zašto se ovi vijećnici ne pojavljuju na ovim sazvanim sjednicama, je razlog zašto mi imamo uvijek neke temelje u praksama koje su rađene i mišljenja koja su dostavljena, odnosno koja su data javnost, nisu obavezujuća. Ono što treba da zna javnost, da mišljenje nije iznad zakona. Evo, prije samog početka sjednice, ispred službe sam dobila i pronašli smo jedan zaključak gdje se isti ovakav slučaj i preispitivanje o imenovanju predsjedavajućeg desilo na sjednici općinskog vijeća u općini Lukovac. Znači, riječ je o zakonu o principima lokalne samouprave Federacije Bosne i Hercegovine, riječ je o općini u Federaciji Bosni i Hercegovini, koliko vrijede ta pravila za njih, takva pravila vrijede i za nas. To je jedna stvar. Druga stvar, razlog za donošenje odluke o pečatu i općinskom načelniku, mene zanima da li je iko pokrenuo odluku preispitivanja o donešenoj odluci općinskog načelnika. I rekla sam tu jednu našu zajedničku prošlost koja je nažalost bila burna i teška, je ta da smo mi imali zloupotrebu pečata, da upravo zbog toga je donešena odluka o pečatima. Pečat ne mogu nositi niti ja svojoj kući, niti zapisničarka, niti sekretar, niti sam općinski načelnik. Postoje propisi kako se regulira ta djelatnost, odnosno taj dio i gdje se pečat skladišti. Tako da smatram i znam da su i sva ta akta pravno važeća. Ono što je isto možda nije rečeno i zašto se jučer jedno od najvažnijih pitanja bilo jeste odluka o imenovanju komisije za urbanističke saglasnosti. Ono što je propustano reći i što bi ja javnosti rekla da su općinski vijećnici već prije neko od dva mjeseca na svoje kućne adrese od općinskog načelnika dobili prostorni plan i koji je u proceduri za razmatranje na općinskom vijeću, znači on je razrađen, polako je definiran i privedena je ta priča kraju. I nekoliko puta je to rečeno u javnosti, onog trenutka kada se taj isti donese na općinskom vijeću, ovakve komisije nam neće trebati. To je jedna od stvari. Isto tako javnosti se govori i o proslavi dana općine Velika Kladuša 23. februaru i nekim retroaktivnim dovođenjem i donošenjem određenih nagrada, plaketa i tako dalje. Moram da javnost ponovo upoznam, općina Velika Kladuša nema odluku o privremenom financiranju. S tim u vezi općina Velika Kladuša najvjerovatnije u nekom takvom obliku neće niti obilježiti svoj dan. Ali ja ne znam da li je to teško ovim mojim kolegama iz općinskog vijeća, jer u onom periodu u kojem smo mi već do sad bili, ja ne znam da su se oni pojavili i na jednoj sjednici svečanoj za obilježavanje dana općinskog vijeća. Tako da to su neke informacije koje sam ostala dužna reći javnosti i koje javnost treba da zna. Ono što isto tako želim da napomenem javnosti, da kažem da u našim aktima, prvenstveno to mislim i na ljude koji prate politiku, koji nas tako zdušno
časte sa svakojakim epitetima, da malo u aktima općinskog vijeća vide koje su to nadležnosti, kako općinskog načelnika, kako općinskog vijeća i koje sve dužnosti općinski vijećnik ima pravo i obaveze. Znači, ono što mi moramo ovdje jako konstatirati jeste da mi nismo tu samo da koristimo naša prava, mi smo ovdje da izvršavamo svoje obaveze, jer ovdje niko od nas, pogotovo u ovim teškim situacijama koje nas zadešavaju, vjerovatno bi mnogi od nas pobjegli iz svoje kože, ali smo tu kao ljudi koji su primili tu i pravo i obavezu. Kako sam potpisala da dolazim na sjednice, da imam paušal, tako Boga mi i trebam da iznesem sve ono što se dešava u općinskom vijeću. Tako da, evo, tu je i sugestija Radio Velika Kladuša, koja je možda iz pridonijela jednim dijelom ovoj konfuziji našeg lokalnog stanovništva i ono što danas treba izaći iz toga da je uistinu situacija teška, ali kao što sam rekla, i sve ove situacije koja je prošla, nažalost vidimo da tu situaciju nisu pridonijeli i toj situaciji nisu doprinijeli općinski vijećnici ispred laborističke stranke. I za kraj, evo, još ću jednom ponoviti, danas smo trebali imati hitnu sjednicu općinskog vijeća s početkom u 13 sati, za koju je trebao biti dnevni red predložen oko razmatranja zahtjeva općinskog načelnika za preispitivanje odluka općinskog vijeća o neusvajanju odluke o privremenom financiranju općine Velika Kladuša, razmatranje zahtjeva za preispitivanje odluke o izboru komisije za izbor i imenovanje, te razmatranju zahtjev za preispitivanje odluke općinskog vijeća o izboru predsjedavajućeg općinskog vijeća općine Velika Kladuša. Nažalost, mi danas nemamo kvoruma, sekretar će za kraj prozvati sve prisutne i ne želim ovu sjednicu apsolutno da završim, odnosno ovo obrazloženje, jer sjednica nije, koje će ići u javnost, da završim bez da još jednom ponovim. Nije upitna većina. Upitne su procedure. I niti jedna većina u Bosni i Hercegovini, to ne dopuštam sebi, niti želim budućnost takvu za svoju djecu, a vjerujem i mnoge moje kolege u ovoj državi, da jedna većina i da bude izvan i iznad zakona. Nikada se to ne smije desiti i to se ne smije desiti ni sada. I to želim da bude poruka ovoga današnjeg dana i, nažalost, situacije u koje ćemo mi u budućnosti rješavati. Ja ne sumnjam da ćemo iznaći određena rješenja, ali će svakako ovaj period dok se rješenja ne iznađu imati itekako posljedice za općinu Velika Kladuša. Evo, sekretaru, molim za kraj samo da izvršite prozivku prisutni. Amir Đokić. Prisutan. Elvir Sefić. Ovdje. Fikret Abić Toda. Ovdje. Emir Delić. Ovdje. Emina Čehić. Tu. Fikret Murtić. Ovdje. Huse Mehić. Ovdje. Damir Pleho. Odsutan, opravdano. Aida Šakanović Okanović. Ovdje. Ismet Behmić. Ovdje. Matilda Čelebić. Prisutna. Nedžad Savkić. Prisutan. Mušedinović Bisenija. Nije tu. Veladžić Asim. Nije tu. Širić Ale. Nije tu. Semra Okanović. Nije tu. Čamil Čuturić. Nije tu. Miha Dugarak. Nije tu. Rifat Dolić. Nije tu. Dinko Ljubijankić. Nije tu. Sulejmanović Fuad. Nije tu.
Hadžić Muamer nije tu, Kenit Selma nije tu, Pajzetović Zlatko nije tu, Gizdarević Mirsad nije tu, Čufrović Amir nije tu, doktor Kajtezović Ibrahim nije tu i Kajtezović Ibrahim Bati nije tu, znači od 28 11 prisutno. Na današnjoj hitnoj sjednici odazvalo se 11 vijećnika, što ne čini kvorum za današnji rad, i ovim činom zaključujem sjednicu.